I Jester Aja, Balkanac ovdje, a danas ću vam pokažem kako da wallbangujete mid. I kao što sam rekao u uvodu, danas ću vam pokažem kako da wallbangujete mid ako ste kantar na Dust 2 mapi. Danas je sa nama radi demonstracije moj brat Kuzmo. Kuzmo, pozdravi moju ogromnu publiku od svih 8 subscribera, uključujući jednu curu, da, danas sam dobio subscribera, jednu curu, ha. Kuzmo? To Kuzmo. Pa, hajde da krenemo, evo nas, tu je Kuzmo, brat. A mi moramo naravno da restartujemo rundu jer sam ja sjebao nešto i nisam kupio AWP. Tako da vidimo se u sekundi. I za prvu situaciju imamo najčešću situaciju, to jest kada igrač stoji onde, kada čuči ili stoji. Znači prvo što treba da uradite je da dođete između ovih vrata ovdje tačno i da stanete, znači ne trebate puno da precizni budete. Nanišanite i vidite ovaj mali ovdje kao trougao i gledate ivicu njega, znači ovo ovdje. I otprilike vrh ovoga gdje se spajaju, znači otprilike tu. Znači ovdje i sad zavisi naravno da koliko ste vi desno ili lijevo na džipu, koliko je on desno ili lijevo. Znači da li ćete ga pogoditi iz prve, ali ono ako gađate ovdje, trebalo bi da ga pogoditi iz prve, znači otprilike tu. I druga situacija i druga najčešća situacija je kada je igrač onda u desnom ćošku, kada čuči, znači najčešće čuče i zato što se slabo vide ovdje. Tako da vi trebate da dođete ovdje u ovaj ćošak skroz da uđete što više možete. I sada nanišanite ovdje i sada zamislite, znači gledate ovaj ovdje pravougaonik. Znači ovaj ovdje, znači drugi od ozgor i drugi je sa ove sa desna na lijevo. I zoomirate na njega, znači zoomirate na ovaj ovdje pravougaonik. I sad zamislite da ovaj pravougaonik ima ovdje još jedan pravougaonik. Znači ovo ovdje je pravougaonik još jedan. I sada otprilike gađate malo više od sredine, znači opet zavisi kako je on, da li je malo lijevo desno, ali trebalo bi da ga pogodite ako gađate ovdje. Tako da vidite. Znači sve zavisi da li malo desno, lijevo, gore, dole, ali na kraju bi trebalo da ga pogodite. I za treću situaciju imamo kada je igrač na samoj sredini ovdje. Znači često su igrači ovdje ili ovdje, pa zato on stane tu jer misli da nećete da očekujete da je on tu naravno. I opet idete ovdje ovaj ćošak sami i stajete i nišanite sada i gledate ove tačkice kao. I gledate treću s desna na lijeva, znači prva, druga, treća i sada zoomirate još jednom i vidite, znači gledate tačno između ove manje vidljive tačkice i ove više vidljive, znači otprilike ovdje na sredini. I naravno opet desno ili lijevo, zavisno gdje je igrač. Tako da, to bi bilo to. Kuzmo, imaš šta da kažeš za kraj? Ćao. Hvala Kuzmo. I kao što rekoh ljudi, to bi bilo to. Lajkujte klip ako vam se svidio, subscribeujte se ako želite vidjeti još ovakvih klipova. A do sljedećeg, pozdrav! I kao što sam rekao u uvodu, danas ću da... Čuti, ba Kuzmo, nemoj pisat više. Nemoj li okej pisat, čuti. Ajde, 3, 2, 1, ili sad se smijem, šta mi je?